Najviši rang natjecanja kojeg pratimo u ovoj emisiji donio istarskim predstavnicima 4 pobjede, 1 remi te 1 poraz. Rovinjci su pokerom golova počastili Cres na svom terenu i tako održali nadu u osvajanje naslova prvaka jer je Uljanik remizirao s Vinodolom rezultatom 1-1. Halubijan je pak s minimalnih 1-0 nanio poraz Pazinki, dok su Medolinci s 3-0 slavili protiv Crikvenice i tako ju gurnuli u niži rang natjecanja. Rudar se nakon 3 poraza u nizu vratio pobjedama protiv Naprijed s 2-0, dok je najviše golova palo na utakmici Kraljevice i Buja. Enis Šoškić je hat-trickom nosio svoju ekipu do vrijedna 3 boda. Zaključno, Neha je na svom terenu poražen od ekipe Pomorca s rezultatom 2:4. Vrh tablice i dalje pripada Uljaniku koji sada ima samo bod prednosti ispred Rovinja, što znači da će se u zadnjem kolu odlučivati o naslovu prvaka. Vinodol je treća ekipa prvenstva sa 47 bodova, dok 3 manje ima Nehaj na 4. poziciji. 39 bodova skupio je Halubijan, Pomorac 38, dok je Pazinka na 7. mjestu sa 32 boda. Zanimljivo je u donjem dijelu tablice gdje Kraljevica i Cres imaju 31 bod, Buje ima okruglih 30, dok je Naprijed trenutno na 29. I tu će biti zanimljiv raspored nakon zadnje odigrane utakmice. Posljednje 3 ekipe su Rudar sa 27, Medulin sa 21 te Crikvenica sa 17 bodova. A ako će zadnje kolo odlučivati o naslovu prvaka, isto će definitivno odlučivati i o najboljem strijelcu lige. Trenutno su na vrhu Buršić iz Vinodola, Matković iz Pomorca te Simunović iz Uljanika, svaki sa po 15 goditaka. No šanse za prvog topnika lige imaju na drugom mjestu i Tomac iz Nehaja te Juričić iz Rudara sa 14 golova. Posljednjih 90 minuta ovog ranga natjecanja donosi zanimljive dvoboje, prije svega onaj za prestiž između Buja i Rudara, dok će Medolinci nakon vrijedne pobjede protiv Crikvenice otići na gostovanje u Hreljin. Pazinka ima težak zadatak, 3 boda tražit će na svom terenu protiv treće plasiranog Vinodola. A derbi kola koji će odlučivati o osvajaču prvenstva gledat ćemo na Verudi između Uljanika i Rovinja. Od ostalih susreta iz susjedne županije Pomorac će ugostiti Kraljevicu, Halubijan putuje kod Feneraša u Crikvenicu, dok ćemo kolo zaključiti najavom susreta Cresa i Nehaja. Važnost utakmice za prvaka najavio je za ovu emisiju najbolji strijelac Uljanika. U subotu nas čeka zadnja utakmica u prvenstvu na domaćem terenu pred domaćom publikom. Ozračje u svlačionici i oko nje je vrhunsko. Čast je igrati s takvim dečkima i ponosan sam na njih. Želimo i dalje ostati neporaženi na domaćem terenu te se spremiti za nadolazeće kvalifikacije. Vjerujemo svi da možemo ostvariti plasman u ligu više. Pazinka je u prošlom kolu na svom terenu poražena od ekipe Medulina, ali svi još pamte one dvije sjajne predstave protiv Rudara u Labinu te protiv Kraljevice u Pazinu. Mislima na takve dobre prezentacije otputovali su na Brnase gdje ih je dočekala ekipa Halubjana. Nije dobro počelo za goste, već u 4. minuti domaćin dolazi do prednosti preko Antonija Dedića. Pazinska zadnja linija nije na vrijeme očistila opasnost na rubu svog kaznenog prostora, a to koristi Vejcer koji dolazi do asistencije u ovoj situaciji. Nastavio je pritiskati Halubijan, pa 10 minuta kasnije još jednom ima priliku zabiti pogodak i to preko Šarkovića kojem udarac brani Darko Dušić. Isti igrač je zaprijetio i u 24. minuti, ovog puta nakon dodavanja s desne strane, ali Dušić još jednom izlazi kao pobjednik. Selimo na lijevu stranu, u prilici je i Vetac, prizemni udarac u prvi kut, no i Halubijan ima svoga duta na vratima, brani Livio Legac i to je bilo sve od prvih 45 minuta. Nastavak je bolje otvorila gostujuća momčad, Michael Prenc se u prilici našao u 53. minuti. Brzo izveden prekršaj, a spomenuti igrač izbija sam pred Legca koji još jednom izvrsno brani. Zanimljivu situaciju vidjeli smo u 79. minuti. Luka Vuk izbacio se na lijevu nogu i visoko pucao, ali rezultat i dalje ostaje 1:0. No, ako je bilo prilika za Halubijan za povećati rezultat, onda je to zasigurno ova prilika. 1:1 Antonija Dedića sa Dušićem fantastično skida pazinski vratar. I onda ključni trenutak susreta koji je mogao utjecati na konačan rezultat. Andreja Maružin preusmjerio je u for za Prenca, a njega s leđa povlači Niko Ciglar i Miličković sudi odmah kazneni udarac. Nikola Ivetac preuzima odgovornost na sebe, uzima zalet i tuče visoko, ali ipak previsoko da pogodi okvir gola. Halubijan je tako stigao do 11. pobjede u prvenstvu, pa će iduće posljednje kolo natjecanja odraditi u Crikvenici protiv istoimenog domaćina. Pazinka će se pak od svojih navijača za ovu sezonu oprostiti utakmicom protiv Vinodola.
Odlične igre ove sezone rovinjske Kanarince prometnule su u jednog od favorita za osvajanje naslova prvaka. Ipak, da bi se u zadnjem kolu borili u direktnom srazu s Uljanikom, morali su u ovoj utakmici doći do 3 boda, a to igrom kojom su prikazali niti u jednom trenutku nije dovedeno u pitanje. A počelo je već nakon 10 minuta dvoboja, odlična dubinska lopta za napadače Kanarinaca, ali u konačnici kao pobjednik izlazi Krunoslav Zmajla. Zaprijetili su potom igrači Cresa u 2 prilike. Najprije Okić pustio za Jusufija, kojem udarac brani Starčić, a u naletu vidimo prečku gostiju, da bi zatim Starčić bio primoran na ovu intervenciju nakon slobodnog udarca. Uslijedila je dvostruka prilika žutih. Krunoslav Zmajla još jednom čuva svoj gol nakon što je pravovremeno istrčao sa svojih vrata, da bi ovaj odlični vratar još jednom sjajno reagirao i obranio udarac u daljnji kut, i to je sve od prvih 45 minuta. No, zato je gol Cresa načeo Damir Kazalac u 55. minuti nakon lopte s očima na drugu stativu iz kornera. Cres je nakratko zaprijetio nekoliko napada kasnije, mreža se zatresla, ali samo s vanjske strane ostaje 1:0. I onda Rovinj s furiozna 2 gola otklanja svaku dvojbu u ovoj utakmici. Damir Kazalac još je jednom strijelac na ovom susretu, savršeni, precizni udarac iz peterca u prvi kut. A treći gol dijelo je De Armasa nakon što gosti nisu uspjeli na vrijeme očistiti opasnost pred svojim golom. Do kraja utakmice vidjeli smo još i penal za Rovinj, koji je potpuno opravdano dosuđen nakon starta s leđa. Domaći četvrti, a njegov treći gol na utakmici. Damir Kazalac vodi tako svoju ekipu do nova 3 boda. Slijedi nam tako okršaj svih okršaja, odnosno cijela sezona staće u utakmicu Rovinja protiv Uljanika na Berudi u posljednjem kolu. S druge strane, Cres je osigurao ostanak, a utakmicu za užitak odigrat će pred svojim navijačima protiv Nehaja. Derbi začelja u pretposljednjem kolu ovog natjecanja odigrao se na Mutili između domaćina Medulina i gostiju Crikvenice. I prije utakmice bilo je sve jasno, ovo je dvoboj na sve ili ništa i cijela sezona stala je u ovih 90 minuta. Razlika između ova dva kluba je bila samo 1 bod, stoga su obje ekipe morale na pobjedu. A čim je glavni sudac utakmice Filip Dragašević označio početak, gostujući igrači krenuli su po 3 boda. Suden je dodao za napadača, tražio se ovdje prekršaj na rubu 16 metara, sudac pušta prednost i onda volej koji prolazi uz samu prečku. No, Medulinci su u 14. minuti pokazali kako se to doista radi. Ubacivanje prema kaznenom prostoru gostiju, lopta dolazi do Jozefa Lekaja, a on silovito s 20 metara buši Božičkovića, koji je ruku na srce mogao i bolje reagirati u ovakvoj situaciji. Čekaj da promijenim rezultat. Uzvratili su 10 minuta kasnije plavi. Još jednom je do lopte stigao Suden i lijepo se oslobodio svog čuvara pa zatim tukao, no lopta završava tik uz vratnicu. I onda novi pogodak u mreži Crikvenice u 40. minuti susreta. Matija Brizić dodaje u prostor, obrana gostiju odbija do Stefana Stojanovića, a on preciznim dodavanjem pronalazi Kvaternika koji glavom pogađa za 2:0, s kojim rezultatom se otišlo na odmor. Dobre, bili ste u pravu, bravo. Drugi dio dvoboja otvaramo ovim pokušajem Sudena, koji je snažno tukao, no ravno u Laganisa, koji nije imao težak zadatak otkloniti opasnost. Isti igrači imali su okršaj i 6 minuta kasnije, ali iz ovog pokazalo se udarca, ponovno bolje izlazi Laganis na identičan način. Točku na i ove utakmice već u 60. minuti postavio je Jozef Lekaj golom koji ozbiljno ulazi u konkurenciju za gol sezone. Pljesak je zaradio i od gostujuće klupe, a na nama je da pogledamo ovaj strašan udarac još jedan put. Do kraja utakmice vidjeli smo još jedan odličan udarac glavom Venasa Đanića nakon ubacivanja Kvaternika, ali i sjajnu paradu Božičkovića koji nije dopustio poker golova u svojoj mreži. Medulinci su tako na svom terenu upisali krucijalne bodove za ostanak u ligi, a za potvrdu što boljeg završetka sezone iduće kolo moraju ići na pobjedu u Hreljinu protiv Naprijed. S druge strane, Crikvenica je prosula sve u ovom natjecanju, a kakva takva utjeha bila bi pobjeda u zadnjem kolu protiv Halubjana. Posljednjih 180 minuta četvrtog ranga natjecanja skupine Rijeka donijelo je istarskim predstavnicima tek jednu pobjedu, 2 remija i 2 poraza. Žminci su nakon 3 pobjede u nizu ovog puta podijelili bodove sa borcem iz Bakra uz ukupno 6 golova na susretu. Mladost iz Fažane je pak upisala 14. poraz u prvenstvu na gostovanju protiv Klane, dok je još jedan remi ovog puta bez golova završio na susretu Fenjeraša iz Lovrana i Fontane.
Jedinu pobjedu upisali su igrači Banjola s 0-3 protiv Gospića i tako održali neizvjesnost u borbi za drugo mjesto. Umag nije imao sreće na gostovanju protiv Drage, 2 gola u njihovoj mreži za 11. poraz u ovom natjecanju. Od dvoboja u susjednoj županiji prvak je pokerom golova savladao Otočac, a Novalja je sa 6-0 deklasirala Lokomotivu. Prvak je poznat, ekipa Omišlja trenutno ima 64 boda, no zato je neizvjesno na drugoj poziciji za koju se bore Novalja i Banjole, dvije ekipe sa 52 boda. Lokomotiva će ostati na 4. mjestu, ali će se borba voditi na 5. poziciji na kojoj je trenutno Fontana sa 40 bodova, ali prijeti Umag sa 38 na mjestu niže. Sredinu tablice drži Otočac sa 37 bodova, dok po 28 imaju Žminj i Draga. Borac ima bod manje na 10. mjestu, Gospić je 11. sa 26, dok su posljednje 3 ekipe Klana, Mladost iz Fažane te Lovran. Ako se neko čudo u zadnjem kolu ne dogodi, Ahmad Šarbini ostaće najbolji strijelac lige, dok je na drugom mjestu trenutno Pičuljan iz Lokomotive sa 21 golom. Prtenjača, također iz Omišlja kao i Šarbini, je na 3. mjestu sa 20 golova. 17 ima Lepinjica iz Žminja, a 15 Župan iz Novalje. Zadnjih 90 minuta ove sezone otvorit ćemo najavom utakmice Umaga i Omišlja. Domaćin mora ići na pobjedu ne bi li došao do odličnog 5. mjesta, a gost igra bez ikakvog opterećenja. A baš kao i Umag, Banjole mora do 3 boda ne bi li uhvatio drugu poziciju. Ovog puta igraju protiv Lovrana. Taj ćete susret moći gledati uživo putem ovog kanala, baš kao i onaj Fontane i Klane. Istarski dvoboj gledamo u Fažani gdje gostuje Žminj. Od ostalih susreta Novalja gostuje u Bakru, Lokomotiva će dočekati Dragu, dok ćemo derbi goranskih momčadi gledati u Otočcu između istoimene ekipe i Gospića. A samo za ovu emisiju posljednju utakmicu Fontane ove sezone najavio je ponajbolji stoper lige. Svakako idemo na pobjedu, želimo sa 3 boda završiti prvenstvo i tako osigurati 5. mjesto. Mi imamo nekoliko izostanaka zbog ozljeda i privatnih obaveza, ali ponavljam, bez obzira na sve igra se kod nas i mislim da smo mi favoriti u toj utakmici. Raspoloženje unutar ekipe je odlično bez obzira što nismo uspjeli uzeti 3 boda na prošlom gostovanju, a sad želimo završiti prvenstvo na najbolji mogući način, a to je pobjeda u zadnjem kolu. Niz od 3 pobjede pa potom remi u prošlom kolu zasigurno će navijačima Žminja ostati u lijepom sjećanju, tim više što su na takav način osigurali ostanak u ligi. No, kada igraju pred svojom publikom, naravno da love 3 boda, a ovog puta u goste je stigao klub iz Bakra. Prvi udarac u okviru gola na ovoj utakmici rezultirao je pogodkom gostiju. Matija Ivanović sjajno se snašao u ovoj šansi, a Patriku Vujici ne može se ništa zamjeriti. Blizu novom pogodku gosti su bili u 36. minuti. Puno gužve u kaznenom prostoru plavih, potom udarac glavom Mihaela Radića koji završava iznad prečke. Žminj je uzvratio preko Marka Lepinjice samo 2 minute kasnije, ali kapetan Golić sjajno reagira i spašava svoj gol. Nastavak utakmice puno bolje otvorio domaćin. Križanac dodaje na desnu stranu za Orbanića koji potom puca, a nakon odbijanca gostujući igrač igra rukom i to je penal za domaću momčad. Ko će drugi ovako efektno zabiti nego Alen Damjanić koji tako donosi rezultatski egal u 59. minuti dvoboja. No, kao da kaznenih udaraca nije bilo dovoljno, pa samo 7 minuta kasnije vidimo još jedan. Glavni sudac utakmice procijenio je da je Filip Krnjus srušio Lea Jurasa. Odgovornost na sebe preuzima Iljazi i crno-žuti po drugi put na utakmici vode. No, tek nakratko, jer Marin Križanac, koji je ušao u drugom dijelu utakmice, još jednom donosi slavlje svojoj momčadi kada u 75. minuti odlično trese mrežu gostiju. Kakva bi to utakmica bila da se Marko Lepinjica nije upisao u pogodke? Opovrgnuo nas je 2 minute kasnije i Žminj po prvi puta vodi na ovoj utakmici. Otvorena borba na obje strane otvorila je puno prostora i za obrambene linije, a to najbolje koriste gosti koji preko Sedlića u 86. minuti postavljaju konačnih Žminj 3, Borac 3. 3 pobjede u nizu, pa potom remi za trenutno 8. poziciju na tablici. Žminj će prvenstvo okončati posljednjim kolom u granicama svog poluotoka, slijedi gostovanje u Fažani. S druge strane, Borac igra na svom terenu protiv Novalje, koja se bori za visoko drugo mjesto na tablici.
Prelazimo u najviši rang županijskog natjecanja gdje smo dobili novog prvaka lige. To je momčad Ližnjana koja je petardom golova na svom terenu pobjedila Istru iz Pule uz 5 različitih strijelaca. 2 remija bez golova završila su na utakmicama Vrsara i Smoljanci Sloboda te Vodnjana i Dajle. Upravo ova potonja utakmica omogućila je proslavu naslova prvaka u Ližnjanu. U nedjelju u jutarnjem terminu Iskra je s minimalnih 1-0 pobjedila Rabac golom Nine Lazarića u 71. minuti utakmice. Popodne su se odigrala 3 dvoboja. Veli Vrh je sve do sudačke nadoknade drugog dijela imao 3 boda u svojim nogama, a onda je Arjan Agaj pogodio za 1-1. Dvije utakmice završile su rezultatom 3-0. Potpičan je tako slavio protiv Muntića, dok je Štinjan na pogon Jana Grahovca bio uspješniji od mladosti iz Rovinjskog sela. Ližnjan je, kao što smo prethodno rekli, proslavio u ovom kolu naslov prvaka, no još je neizvjesno za drugo mjesto za koje konkuriraju Dajla trenutno sa 47 bodova, Štinjan sa 45 te Smoljanci Sloboda sa 44 boda. Na petom je mjestu Marčana sa 39, isto koliko i na mjestu niže ima Istra iz Pule. 2 boda manje imaju Vodnjan i Iskra, dok trenutno 36 bodova ima Vrsar. Mladost iz Rovinjskog sela ima 27 bodova na 10. poziciji, Potpičan ima 25, dok su posljednje 3 ekipe Veli Vrh, Rabac i Muntić. Trešnjić je stigao do 18. pogotka ove sezone, 3 manje ima Kontošić iz Ližnjana, a još se jedan igrač osvajača naslova prvaka našao na ovoj tablici, to je Sašo Rošević sa 13 pogodaka. Po 12 golova dali su Sić iz Vodnjana te Beriša iz Istre iz Pule. Pred posljednje kolo prve županijske nogometne lige otvaraju Mladost iz Rovinjskog sela i Vodnjan na Konfinu. Potom slijedi utakmica za prestiž na Suhači gdje kod Savičentina gostuje novi prvak. Zanimljivo će svakako biti i na Fortinu između Istre iz Pule i Potpična, dok ćemo dan kasnije za Marendu pogledati dvoboj Muntića i Marčane. U Vineš dolazi Veli Vrh, Štinjan putuje u Rabac, dok će u Dajli gostovati Vrsar. A kako u nogometnom klubu Veli Vrh gledaju na idući dvoboj, poslušajmo u nastavku. Nakon niza nesretnih rezultata i primljenih golova u samim završnicama utakmica, atmosfera je i dalje pozitivna te i dalje vjerujemo u ostanak među županijskom elitom. Izrazito smo mlada ekipa, dosta smo oscilirali što je normalno, ali je najbitnije da mladi dečki steknu iskustva i da rastu iz utakmice u utakmicu. Pokazali smo da se možemo nositi sa najjačim ekipama lige, stoga nam je cilj u preostala 2 kola potvrditi ostanak. Sljedeći ispit u Vinežu nam je možda najzahtjevniji u najizazovnijem trenutku, no ukoliko pokažemo karakter, zajedništvo i predanost, ne sumnjam niti malo u pozitivan ishod utakmice. Momčad Dajle stigla je u sklopu 24. kola najvišeg ranga županijskog natjecanja na uvijek zahtjevno gostovanje u Vodnjan. Ekipa koja ove sezone igra odličan nogomet trenutno se nalazi na drugom mjestu. Što se Vodnjana tiče, cilj je bio ostanak u ligi, što je izboreno, a Zoran Peruško u ovoj utakmici nije mogao računati na najboljeg strijelca Marina Sića, Roka Ljevara te Đulijana Halitija. Prvi su zaprijetili domaći. Marjanović je poslao loptu s očima u prostor za Mošnju, koji na efektan način pokušava prevariti vratara Dajle, ali teško je savladati Novakovića na takav način. Uzvratili su gosti, jedan od najboljih veznjaka lige, Vedran Bašić, pronašao Ivana Matoševića, čiji udarac ne pronalazi put do mreže Vodnjana. Gotovo identičnu priliku vidjeli smo samo nekoliko minuta kasnije. Matošević se ovog puta odlučio za varku i namještanje na drugu nogu, a Tomislav Čajo vršcima prstiju skreće loptu u gol out. I onda prilika za kojom će gosti zasigurno žaliti. U ubacivanju u kazneni prostor Ferenac gura za Žiga koji trese prečku, a nakon odbijanca Ferenac glavom šalje loptu iznad okvira gola. A kada smo kod propuštenih prilika, što tek reći na ovu situaciju? Bašićev udarac iz slobodnog brani Čajo, koji potom zaustavlja dodavanje za Ferenca, a isti igrač pogađa Šimićevića na gol crti. Velike pohvale za srčani povratak na crtu idu spomenutom igraču Vodnjana. Naravno, nije moglo bez spornih situacija koje su potpalile vatru na terenu i izvan njega. Tražio se ovdje start Mujezinovića na nogu Ferenca, ali Elvis Brečević samo odmahuje rukom. Još se jednom bura s tribina digla nakon ovog prekršaja koji je unatoč prosvjedima prošao bez žutog kartona i to je bio kraj prvog dijela dvoboja. U nastavak bolje ulazi domaćin, ubacivanje iz kornera, obrana Dajle čisti do Mujezinovića, traži se penal, sudac pušta prednost i onda u padu slijedi šut Dejaka kojeg brani Novaković do Kruškića, a odbijanac ne završava u golu. Svega je ovdje bilo. Kada ne ide iz igre, uslijedio je pokušaj slobodnog udarca, a ovaj prolazi u samu vratnicu, ostaje 0-0. I onda, nažalost, nemile scene. Nešto što nikako ne želimo gledati na utakmicama.
Bilo je tu i prekršaja tijekom igre, ali i udaraca nakon zaustavljanja igre. Kao da to nije bilo dovoljno, pa je netko od navijača ušao na teren i onda je uslijedila višeminutna pauza. Kada su se strasti smirile, Dajla je krenula pritiskati, dodavanje na desnu stranu pa potom u sredinu i udarac iz okreta, ali nije to bilo ozbiljno za Tomislava Čaju. Nervozna utakmica tako je okončana bez pobjednika, što je omogućilo Ližnjanu osvajanje naslova prvaka. Dajli slijedi borba za drugo mjesto, iduće kolo dolazi im Vrsar, dok će Vonjanci u utakmici za prestiž bodove tražiti protiv Mladosti iz Rovinjskog sela. Momčad Velog Vrha u posljednje 4 utakmice do ove upisala 2 poraza i 2 remija, a bodove su uhvatili na svom Tivoliju. S druge strane, stigao im je ovogodišnji polufinalist Kupa Istre, koji je 3 boda u prošlom kolu upisao protiv Potpična. Očekivali smo tvrdu utakmicu te šahovsko nadmudrivanje s obje strane, što smo u konačnici dobili. Nakon 3 minute igre pišemo prvu priliku. Bevijakva krade loptu na desnoj polovici i odlično upošljava Kodnika, on trese mrežu, ali pomoćni sudac označava nedozvoljenu poziciju u primanju lopte. 3 minute kasnije nova prilika, ovog puta preko desne strane, dubinska lopta za Perkovića, koji potom vraća za poldrugovca, a odmah ga i proigrava, no teško je iz tog kuta zabiti Pletikosu na vratima Marčane. Nastavila se opsada gola Marčane, lijepu priliku vidjeli smo od Parisa kojem je dodao Kodnik, no niti ovog puta nema gola. A koliko Pletikos znači momčadi Marčane vidjeli smo i u ovoj prilici. Oči u oči sa igračem Velog Vrha, no mirni Pletikos čita namjeru i čuva svoju mrežu. Do kraja prvog dijela još smo upisali i ovu šansu Kodnika, koja je nastala nakon greške obrane Marčane, no Pletikos i ovaj udarac fantastično brani. Veli Vrh je nastavio sa pritiscima i u drugom dijelu. Lopta je nakon neuspješnog izbacivanja stigla do Ognjenovića, on snažno tuče, no i Pletikos je nastavio sa odličnim obranama. A kada smo kod aduta na vratima, pogledajte samo što je mladi Matošević skinuo Andriji Šnuru u ovoj prilici. Velike pohvale idu i za odlično dodavanje Šterpina u prostor. Matošević je potom pokupio jednu loptu te odmah tražio Marasa, koji u solo prodoru iznuđuje povlačenje od strane Pletikosa, a on je za ovo zaradio žuti karton te kazneni udarac. Upravo je Mihael Maras preuzeo odgovornost na sebe i sjajno poentirao za 1:0. Bio je to njegov 5. pogodak u prvenstvu i kruna odlične partije koju je pružio protiv Marčane na ovoj utakmici. Na 2:0 samo nekoliko minuta kasnije mogao je povećati Daniel Jeremela, koji glavom iz neposredne blizine trese spojnicu gola. I kada su svi mislili da Veli Vrh plovi prema 3 boda, u sudačkoj nadoknadi ukazao se poznati marčanski inat. Ubacivanje u sredinu, lopta stiže do čarobnjaka Agaja, koji je ove sezone toliko puta uveselio svoje suigrače, pa tako i na ovoj utakmici. Bilo je to sve od ovog dvoboja, Marčana je stigao do 5. pozicije, a iduće kolo igra kod Fenjeraša u Montiću. S druge strane, Veli Vrh neće imati lagan zadatak, slijedi gostovanje u Vinežu kod Iskre. U sklopu 24. kola prve županijske nogometne lige Vrsar je na svom terenu dočekao momčad Smoljanci Sloboda. Obje ekipe ispunile su svoje ciljeve, ostanak u ligi, iako su navijači Vrsara očekivali bolji plasman od trenutnog. U takvim okolnostima, gotovo pa revijalna, ali ipak nervozna utakmica završila je podjelom bodova. Da je tome doista i tako vidjeli smo u prvoj šansi koja je uslijedila na strani Vrsara tek nakon pola sata igre. Ubacivanje iz prekida, a Mateo Maras ne zahvaća loptu na željeni način i ista prolazi pored gola. Minutu kasnije puno izglednija situacija za bijeloplave. Antonio Pršurić izbio je sam pred Tomišića, koji odličnim postavljanjem zatvara prvi kut. Kad već nema golova, onda svakako ima Iskri na terenu. Igrala se 41. minuta kada je ruku na srce trebalo podijeliti i pokoji crveni karton, ali u konačnici tek 2 žuta. Do predaha smo upisali još jednu šansu, ali ovog puta na strani gostiju. Malo je nedostajalo Dobanoviću za preusmjeriti loptu u gol domaćina. Nastavak utakmice bolje otvaraju gosti. Mauro Mišan, ponebolji igrač lige, zaprijetio udarcem u 50. minuti, ali Stipanov fantastično reagira. A kada nije bilo dovoljno u prvom dijelu, Iskre su frcale i u drugome. Jesu li to scene koje volimo gledati na nogometnim travnjacima? Gosti su više prijetili, jednu priliku vidimo i u 86. Antonio Vuzem loše zahvaća loptu nakon dodavanja korace. 4 minute kasnije i Matošević je imao priliku biti junak na ovoj utakmici, ali nedostajalo je ipak malo koncentracije. Matoševiću je nedostajalo koncentracije, a Teo Krajceru 6 minuta kasnije i preciznosti, i to je bilo sve od ovog susreta.
Podjela bodova u konačnici s kojom mogu biti zadovoljni i jedni i drugi. Iduće kolo Vrsar putuje na teško gostovanje u Dajlu, dok će Smojanci Sloboda prvenstvo okončati protiv novog prvaka iz Ližnjana. Nakon odlične sezone u kojoj su dobar dio natjecanja bili glavni kandidati za osvajanje naslova prvaka, momčad Štinjana ostala je bez trenera i stisnula zube do kraja odigrati ligu kako samo oni znaju. Prvi u nizu, kome je glava pala, je momčad Mladosti, koja je dala sve od sebe i u određenim segmentima bila bolja na terenu, ali više od toga jednostavno nije moglo. Počelo je već u 3. minuti, Aleksandar Nikolić zaprijetio je glavom nakon ubacivanja s kornera, ali Moskatelu pišemo sjajnu, refleksnu obranu. Naravno, nije moglo bez spornih trenutaka. Laurent Kastrati probio je lijevi bok i odlično ubacio, mreža se trese, ali prvi pomoćni sudac, David Ružić, diže zastavicu i označuje zaleđe. 15 minuta kasnije morao je reagirati i glavni sudac utakmice kada Gerovac ruši Ademaja u kaznenom prostoru i to je penal za goste. Atanas Gjurkinovski uzeo je zalet, snažno tukao, ali Ivan Dragun odlično čita, ostaje 0:0. Nakon pola sata igre vidimo novi kazneni udarac. Moskatelo izlazi sa svojih vrata i radi prekršaj nakon skoka nad Trešnjićem. Upravo je Trešnjić uzeo loptu i realizirao udarac s bijele točke za 1:0 crveno-crnih, s kojim rezultatom se i otišlo na odmor. Na samom početku drugog dijela pišemo novi pogodak. Šistov šalje odličnu loptu u prostor, Trešnjić potom još bolju na drugu stativu, gdje je u naletu Jan Grahovac i to je 2:0 za Štinjan. Mladost je svoju šansu imala u 54. minuti preko Leana Pranjića nakon greške domaće obrane, ali ovaj udarac završava pored vratnice. Puno je bliže pogodku bio najbolji strijelac lige u 67. minuti, a teško mu je bilo što zamjeriti kada 1:1 izađete oči u oči sa sjajnim Moskatelom. Drugi put na utakmici Mladost je zatresla mrežu u 77. minuti, a i tada je označeno zaleđe Kastratija, što je naravno izazvalo brojne negativne reakcije. U takvoj situaciji negodovanja bolje su se snašli domaći igrači koji realiziraju polukontru preko Jana Grahovca. Bila je to točka na i ove utakmice. Do kraja smo opisali još i ovu trostruku šansu gostiju koji su mogli stići do počasnog pogotka u 83. minuti, ali rezultat se ipak nije promijenio. Štinjan je tako došao do 45 bodova te i dalje ima priliku uhvatiti drugo mjesto. Prilika za to bit će već ovog vikenda na gostovanju u Rapcu. S druge strane, Mladost će Gora Kokus ovog poraza moći isprati na svom terenu protiv raspoložene ekipe Vodnjana. Rabac je u nizu od 2 pobjede zaredom, što još od ove ekipe nije viđeno ove sezone, stigao u Vinež na važan susret protiv Iskre. Ekipa Rapca tako je tražila 3 boda ne bi li pobjegla od neugodne zone ispadanja, ali Iskra imala više sreće i spretnosti te u konačnici s jednim golom kući pustila bodove. Tvrdo prvo poluvrijeme počelo je pokušajem Rapca, Jurkić je odlično uposlen na lijevoj strani, a potom oštra lopta u kazneni prostor gdje glavom nije uspio zabiti Raymond Dobrić. Uzvratio je domaćin, izgubljena lopta u fazi iznošenja iz obrane, ista potom dolazi do Maksenčuka, ali njegov udarac završava pored vratnice. Vraćamo se na lijevu polovicu, gdje smo vidjeli 2 prilike gostiju. Prvo je Nemanja Todorović odlično obranio udarac iz prekida, da bi zatim Santaleza pronašao Antonija Lazarića koji iz okreta ne uspijeva pogoditi okvir gola. Iskra je zatim pokušala i iz daljine, ali ovaj udarac sa distance završava kao i onaj njihov prethodni pored stative. Puno bliže pogodku bijeloplavi bili su u ovoj prilici, no Todorović odlično postavljen i sigurno hvata ovu loptu. Drugo poluvrijeme stisnuli su Rapčani, no i u ovoj šansi udarac završava točno u rukama Todorovića. I onda se prvi put mreža na utakmici trese u 50. minuti. Uposlen je Nino Lazarić na ljevoj strani koji odmah upućuje udarac, Katičić brani, a ovaj gol poništava glavni sudac utakmice nakon označenog zaleđa. Priliku odmah zatresti mrežu s druge strane imali su gosti nakon greške Todorovića, no Antonio Lazarić jednostavno nije imao svoj dan, ostaje 0:0. Ponovljena prilika za goste uslijedila je nekoliko minuta kasnije preko Kocijela, ali udarac iz voleja još jednom završava pored vratnice. Iskra je odlično igrala na sredini terena, jednu takvu kombinaciju možete vidjeti u ovoj situaciji. Odlično podvaljivanje lopte za Anli Krasnićija koji trese stativu. I onda ključni trenutak utakmice, ubacivanje iz auta, lopta dolazi do Nina Lazarića, a on poput Jegulje prolazi pored branića Rapca i gađa drugi kut za, pokazat će se, jedini gol na utakmici.
Gosti su do kraja dvoboja još 2 puta zaprijetili golu Iskre. Poneprije nakon jedne presječene lopte kada je čak 2 udarca neutralizirao Todorović. Da bi spomenuti golman u ovoj situaciji samo hladno ispratio loptu koja je nakon udarca poslana u gol out. Rabac će tako do kraja sezone imati teške utakmice. Prva slijedi odmah ovog vikenda protiv Štinjana koji se bori za drugu poziciju. S druge strane, Iskra igra još jedan važan susret na svom terenu, dolazi momčad Velog Vrha. Ližnjan je veći dio sezone držao prvo mjesto, ali ništa od toga ne bi bilo važno da u ovoj utakmici nisu pristupili samouvjereno i sa željom za nova 3 boda, koja bi im osigurala titulu naslova prvaka. Protivnik je bio nezgodan, Istra, koja ove sezone igra odlično, ali domaća momčad od starta je krenula furiozno i više se do kraja nije zaustavljala. Prvu priliku vidimo od strane domaćina, Licardo se lijepo oslobodio svog čuvara i dodao za najboljeg igrača lige Sašu Uroševića, koji se lako rješava dvojice igrača Istre i upućuje udarac, no nema gola. U šansu je potom gurnuti kapetan Licardo oči u oči sa Ofakom nad vratima Istre, ali ovaj lob, iako dobro zamišljen, ne završava u okviru gola. I onda prvi zgoditak na susretu. Čude je savršeno pronašao Licarda, on pušta povratnu za Kontušića koji u naletu trese mrežu i to je 1-0 za Ližnjan. Na 2-0 povisio je 6 minuta kasnije Saša Urošević, a gol nažalost nije snimljen u cijelosti. Do kraja poluvremena opisali smo još i ovaj pokušaj gostiju koji su na odmor mogli otići s 1 golom zaostatka, no udarac iz prekida završava bez opasnosti po gol Percana. Drugi dio utakmice odmah otvaramo pogodkom. Za 3-0 zabio je Edi Ljubas nakon ubacivanja slobodnog udarca i odbijanca od stative. Petnaest minuta kasnije Bilberg postavlja 4-0 na semaforu nakon što ga je Urošević odlično uposlio zadnjim pasem, a ovaj sjajni igrač odlično se snašao i povećao rezultat. I onda točku na i, odnosno Ližnjan 5, Istra Pula 0 postavlja najljepšim zgoditkom na utakmici kapetan Licardo. Čestitamo naslov prvaka momčadi Ližnjana koja će do kraja prvenstva morati odigrati još 2 utakmice. Prva slijedi ovog vikenda za prestiž protiv Smoljanci Sloboda na Suhači. S druge strane, Istra iz Pule, Gora Kokus ovog poraza može isprati protiv Potpična na Fortinu. Drugi rang županijskog natjecanja niti ovog puta nije razočarao brojem golova. Veliko iznenađenje priredili su igrači Valdebeka koji su na uvjetnoj travi stadiona Aldo Drozina pobjedili lidera prvenstva momčad Arne Peruški sa 5:4. U Kanfanaru je pak kod istoimene momčadi gostovala Vižinada 7 golova na utakmici, s time da su gosti zabili 1 više i tako uzeli 3 boda uz 2 gola Mateja Ritoše i Anela Fejzića. Brtonigo Nova Vas je na svom terenu pobjedila Kaštelir Lobince s 2:0, a gosti su bod imali sve do 88. minute kada prvo zabija Reljić, a 3 minute kasnije i sam Škrinjar. Istra i Stara bila je bolja od Petrovije, a treba reći kako je domaćin od 6. minute igrao s igračem manje. Iznenađenje su priredili igrači Purisa koji su na gostovanju kod Peroja slavili s 2:0, zabili su Buršić i Breščić. Momjan se oduprio naletima Buzeta i tako 3 boda uzeo u utakmici koja je završila s 3:1, dok je zaključno Valbenon s minimalnih 1:0 poražen na Pineti, strijelac odluke bio je Damir Budak. Zahvaljujući porazu Peroja, Arne Peruški i dalje drži prvu poziciju uz bod prednosti upravo ispred Peroja, te 4 boda prednosti ispred Višnjana. Kanfanar ima 39, Momjan 37, a Istra i Stara 34 boda. Petrovija se nalazi na 7. poziciji, a prijete Brtonigo Nova Vas sa 30 te Puris i Buzet sa 29 bodova. U donjem dijelu prava gužva, Kaštelir Lobinci bježe Valdebeku za 2 te Vižinadi za 3 boda. Posljednja ekipa je Valbenon sa 19 bodova. Nikola Vujčetić ima 32 gola na kontu, odnosno 11 više od Banka iz Višnjana i to se nije promijenilo u odnosu na prošlo kolo. 14 puta protivničke su mreže tresli Križman iz Kanfanara te Ritoša iz Vižinade, dok je 13 pogodaka dao Matija Kraljević iz Peroja. ...25. odnosno predzadnje kolo ovog natjecanja polako će dati obrise novog prvaka i onoga tko napušta ovu ligu. Može li ekipa Valdebeka nakon sjajne pobjede protiv lidera pronaći snage za savladati Brtonigu Nova Vas? Perojci jednostavno moraju ići na pobjedu protiv Kanfanara, a isto vrijedi i za Arne Peruški, koji gostuju kod Vukova iz Petrovije.
Kaštelir Lubinci i Višnjan dvoboje koji će zasigurno privući puno gledatelja, a ništa manji odaziv zaljubljenika u ovaj rang natjecanja ne očekujemo niti u borbi juga i sjevera, odnosno Valmadona i Momjana. U Buzet dolazi Puris, dok ćemo najavu idućeg kola zaključiti dvobojem u Taru, gdje kod tamošnje Istre dolazi Vižinada. Unatoč porazu protiv Aldebeka, Arne Peruški su još uvijek u igri. Kako na idući dvoboj gleda njihov kapetan, pogledajte u nastavku. Kao što nije bilo euforije nakon pobjeda, tako nije bilo drame ni sada nakon nešto lošije izvedbe u zadnjem kolu. Ponizno nastavljamo svoj rad i svoj put. Pošto je kraj sezone, nemoguće je imati potpun kadar. Petrovije je izuzetno kvalitetna ekipa s kvalitetnim pojedincima, koje je već niz godina pri vrhu ove lige, te to govori dovoljno samo za sebe. Očekujem kvalitetnu utakmicu, pa neka bolji pobjedi. Stigli smo i do predzadnjeg kola ovog ranga natjecanja. Na sjeveru Istre prva utakmica u subotu od 18 sati i odmah iznenađenje. Lider nije kod doma uspio preokrenuti rano vodstvo Babića preko Jelečevića u 4. minuti, iako je Gabriel Pasulji zatresao mrežu domaćina. Do kraja prvog dijela još je zabio Vergilas i to su velika 3 boda za Babiće. Puno lakši zadatak imao je Galeb, koji je s pokerom golova savladao Grožnjan Opertalj. Mirsad Ružnić zabio je prvi i posljednji gol na utakmici za veliko slavlje. Treba još spomenuti i utakmicu Livada i Moele, koja je otišla na stranu domaćina uz čak 10 golova na susretu. Novigrad je prva momčad prvenstva unatoč porazu u ovom kolu, te sada ima 44 boda na kontu. 5 bodova manje imaju Marušići, dok su Babići treća ekipa prvenstva sa 32 boda. Galeb je pobjedom u prošlom kolu skočio na 26 bodova, a i Livade imaju razloga za slavlje. Trenutno čvrsta 5. pozicija i tako će ostati. Posljednje dvije ekipe su Grožnjan Opertalj i Moela. ...24 gola u ovoj sezoni zabio je Mateo Radin iz Babići, Saša Kapular trenutno ima 16, dok je Ivan Prpić također iz Novigrada na 15. 14 goditaka pišemo Tilenu Cupinu iz Marušići, a 2 manje dijelo je Mirsada Ružnića iz Galeba. U posljednjem kolu prava poslastica za navijače treće županijske nogometne lige skupine Sjever, borba na Lacu između Novigrada i Marušići, odnosno prve i druge momčadi prvenstva. Slijedi također i utakmica pokraj Umaga, gdje kod Moele gostuje Galeb, dok ćemo zastor nad ovom ligom spustiti najavom utakmice Grožnjana Opertalj i Babići. Stigli smo i do kraja prvenstva. Zadnja nam je utakmica sa prvoplasiranim Novigradom. Jako dobra ekipa sa odličnim igračima, kojima ujedno čestitam za osvojeno prvenstvo. Od utakmice očekujem fer i korektan dvoboj, boriti ćemo se kao i za svaku do sada. Naša ekipa ima dobre igrače od najstarijih do najmlađih koji se bore i daju najbolje od sebe. Složna smo ekipa na terenu i izvan terena. Čast mi je biti kapetan takve ekipe. U play-offu trećeg ranga županijskog natjecanja skupine Jug bilo je itekako zanimljivo. Raša je sa 4-2 savladala Polet na svom terenu uz 2 gola Elvedina Mulavdića, a isto toliko zabio je za goste i Karol Gušić. Lider je u Viškovićima dočekao jedinstvo Mladinac i upisao pobjedu od visokih 6-0. Što se tiče lige za play-out, tvrdu utakmicu bez puno izraženih prilika vidjeli smo između Plomina i Galižane, a u konačnici su ekipe podijelile bodove, oba gola pala su u prvom poluvremenu. Derbi začelja, i to u posljednjem kolu, igrao se u Krnici između Manjadvorci i Šišana, a domaćin je preko Ilana i Dalibora Pliška stigao do vrijedna 3 boda. Cement je trenutno prvi na tablici i u iduća 2 kola mora upisati pobjedu kako bi osigurao naslov prvaka. Ipak tu šansu matematički i dalje ima Raša, koja zaostaje za 2 boda. Na trećem je mjestu Polet, dok po 27 imaju jedinstvo Mladinac i Barban. Donji dio tablice pripada Plominu sa 18 bodova, isto koliko ima i drugoplasirana Galižana. U fotofinišu prvenstva Manjadvorci su u direktnom srazu sa Šišanom stigli na predposljednju poziciju, dok je Šišan završio kao zadnji uz 13 bodova. Što se pak strijelaca tiče, Mateo Miljković iz Raše trenutno je na 22 gola u sezoni, a slijedi njegov klubski kolega sa 17 pogodaka. Matulja je zabio 12 goditaka, dok su po 11 puta protivničke mreže tresli Frančula, Peruško i Sejdjaj.
Što se tiče idućeg kola, ostaju nam samo susreti lige za play-off, dok je ona za play-out okončana za ovu sezonu. Nakon poraza protiv drugoplasirane Raše, Poleće ovog puta snage sučeliti sa liderom, odnosno Cementom. S druge strane, Barban se nakon pauze u prošlom kolu odmoran selio u Nedešćinu, gdje će igrati protiv Jedinstva Omladinac. Kup Istre natjecanje u organizaciji Nogometnog saveza Županije Istarske je format koji oduvijek privlači pozornost zaljubljenika u ovu igru. Prilika je to za slabije rangirane momčadi da dosegnu zvijezdane trenutke i okušaju svoju spremnost protiv klubova iz višeg ranga natjecanja. Nije rijetkost da se upravo u takvim omjerima snaga iznjedri momčad koja svojom kvalitetom može parirati klubovima iz druge, treće ili četvrte nogometne lige, a prvenstvo odigrava u okviru županijskih liga. Budući da je finale kupa odigrano ovog tjedna, za potrebe ove emisije pogledali smo kako je posljednjih 10 godina izgledao put nekih od momčadi i tko je otišao do kraja i zasjeo na pozornici u finalu Kupa Istre. Potrebno je istaknuti kako pobjednik i finalist natjecanja stječu pravo nastupa u Hrvatskom nogometnom kupu, dok u natjecanju ne sudjeluju klubovi koji imaju izravan plasman u ovom natjecanju po ostvarenom koeficijentu poput pulskog prvoligaša Istre 1961. Prije 11 godina svoj prvi naslov prvaka u ovom natjecanju osvojili su igrači Novigrada, nakon što su u finalnoj utakmici na pulskom stadionu Aldo Drozina s 2:1 savladali momčad porečkog Jadrana. Taj je uspjeh klub sa sjevera Istre ponovio i godinu kasnije, kada je obranio naslov prvaka, ovog puta protiv Fontane s rezultatom 2:0. 2015. dominantno je kroz finale prošao porečki Jadran, koji je tada pobjedio Fontanu s 3:0. No onda se vratila dominacija Novigrada, pa ponovno 2 godine zaredom ovaj vrijedni trofej odlazi u spomenuti klub. Finale se 2016. igrao protiv Velog Vrha, koji je poražen s 3:0, da bi godinu kasnije 2017. na pulskoj bombonjeri Novigrad bio uspješniji sa 4:0 od Fažanske Mladosti, što je njihov posljednji naslov u ovom natjecanju. 2018. godine u finalu su se susreli Rovinj i Rudar, a u tvrdoj utakmici rovinjski Kanarinci bili su uspješniji s minimalnih 1:0. Jedini gol na susretu zabio je Damir Kazalac u 13. minuti dvoboja. Bio je to njihov drugi susret u finalima, jer je Labin ranije 2008. godine pobjedio s 2:1 na pogon Marka Lepinjice i Sanjina Puha. Kada je riječ o 2019. godini, Jadran je tada ponovno bio u finalu kupa, no bolji su nakon izvođenja udarca s bijele točke bili igrači Buja. U regularnom je dijelu utakmice tada završilo 2:2. Godinu kasnije, točnije 2020. Rudar je na rovinjskoj Valbruni preko Ivana Macana i autogola Tonija Pinčana pobjedio Rovinj s 3:1, a zanimljivo je reći da su svi golovi pali u prvom poluvremenu. Isti je klub pokušao obraniti naslov prvaka i iduće godine, no ipak su bili bolji igrači pulskog Uljanika s 2:0 na pogon Marina Belančića i Elisa Trešnića. 2022. i 2023. godine u finalu je slavio Jadran iz Poreča, prvo pobjedivši Fontanu s rezultatom 3:1, dok je prošle godine ovaj klub savladao Rudar iz Labina sa rezultatom 4:1. Utorak je odigrano posljednje finale Kupa Istre. Banjole su prvi put došle do samog kraja, ali nedostalo je ipak još malo za potpuno slavlje. Jadran je slavio s rezultatom 2:0, što je treći u nizu naslova u Kupu Istre. Tako je Jadran iz Poreča najuspješniji klub ovog natjecanja, a iduće godine neku novu uspješnu priču Jadran i Banjole pisat će u okviru pretkola Supersport Hrvatskog nogometnog kupa i tako istarski nogomet predstavljati diljem Lijepe naše. Pa nakon naše odlične sezone u prvenstvu mislim da smo i zaslužili, svi dečki da su zaslužili igrati ovo finale kupa i igramo protiv dosta jačeg protivnika, ali puni smo samopouzdanja i neka bolje pobjedi. Evo, borimo se za trofej opet 3 godine za redom, ekipa je Banjola, trebali bi mi biti ti koji će imati neku inicijativu, ali ne smijemo ih nikako podcijeniti. Ni ove godine u kupu nikad lakše do finala, do relativno lagane utakmice, ali nikog nismo podcijenili, zato je to tako ispalo, pošto imamo respekt stvarno prema svima, ali mislim da bi trebali mi biti ti koji ćemo na kraju pobijediti. I osvojiti 3. put za red, nadamo se. Cijenjeni gledatelji Sempre Quiz Streamsa, dobar vam dan. Slikom smo na kultnom stadionu Aldo Drozina, gdje je danas na rasporedu dugo očekivana finalna utakmica Kupa Istre između Banjola, Jadrana i Poreča. Šuranove su trupe krenule s visokom pobjedom protiv Višnjana od 6:0, zatim je u četvrtfinalu pao i Ližnjan s pokerom golova, da bi zatim i Marčana primila 6 golova. Dakle, slobodno možemo reći, ovaj se drugoligaš bez većih problema ponovno plasirao u finale, gdje će pokušati stići do 3. naslova u nizu. S druge strane, navijači Banjola
mogu biti i više nego zadovoljni ovom sezonom, trenutno visoko 3. mjesto 4. nogometne lige skupine Rijeka. Što se Kupa Istra tiče, momčad Dragana Tomića nije imao lagan ždrijeb bez obzira na onu visoku pobjedu od 10-0 protiv Jedinstva Omladinac u kolovozu prošle godine. Uslijedio je susret na fažanskoj Olivi protiv Mladosti iz Fažane, koja je poražena s 5-2, da bi zatim pao i županijski prvoligaš iz Vicente sa 3-1. Nakon toga uslijedila su 2 dvoboja s bolje rangiranim klubovima, 2 treće ligaša, Rudar iz Labina te Medulin, i dok su Labinjani poraženi s visokih 5-0. Lokalni derbi u Medulinu prošao je nešto teže, ali ipak uspješno, i Banjole su sa 2-0 prošle u polufinale, a tamo jedna tvrda utakmica koja je s minimalnih 1-0 otišla na njihovu stranu protiv Dajle. Bacimo pogled i na postave na današnjoj utakmici. Dragan Tomić odlučio se za klasičnu 4-4-2 postavu, a često se to u fazi napada pretvara u 4-2-3-1, kako bi potom u toj tranziciji napravili višak u sredini i lakše došli do zadnje trećine. Stoperi Ćosić i Filipović, bekovi Salihović i Vujica, 2 zadnja vezna, Hođa i Jukan, a bok drže Antanasković i Miškulin, dok su u napadu Hajroaković i Lukezi. Rezervni igrači za Banjole danas Tončinić, Hrelja, Zohil, Milutinović, Bičak, Ivanošić i Gerlić. Čast suditi ovu utakmicu ima sljedeća sudačka četvorka po izboru Nogometnog saveza Županije Istarske. Boris Vitasović kao glavni sudac, prvi pomoćni sudac danas će biti Sandi Skirletović, dok će drugi pomoćni biti Petar Tubak. Delegat utakmice gospodin Zdravko Špigić. Gostujući Dalibor Šuran na teren šalje također 4-4-2 postavu. Na vratima mladi Malinarić, u zadnjoj liniji su Šverko i Altarvan kao bekovi, stoperi Radman i Gavrić, vezni red Mateoni i Bernović te bočni Sumić i Ivetić, a u napadu su Kamga i Lepinjica. Zamjene su danas Horvat, Buljan, Alrakav, Stošić, Jakovčić, Rosić i Hrvatin. Lukezi je kod lopte na centru i izvešće uskoro početni udarac, i to je početak finala Kupa Istre 2024. godine. Ide Vujica ovdje odmah za njegovog kolegu Hajroakovića i bit će ubacivanje u sredinu. Može li Lukezi do lopte? Može, to je pogodak, ali ipak je dignuta zastavica, nedozvoljena pozicija Lukezija, ali fantastično, vidite i sami koliko malo prostora treba ovom sjajnom napadaču. Odlično to čitaju igrači Banjola. Radman je prošao tamo, može li proći i zadnjeg igrača? Nije uspio izbiti tu loptu Filipović. Ide se na ubacivanje i ovdje Kamga uspijeva doći do udarca, ali nije to bilo opasno za Tepšića. Prvi udarac u okvir gola Jadrana. Brzo ide ta lopta skroz na lijevi bok, već je tamo kod Ivetića. Lijepo se Ivetić oslobađa Hođe. Hoće li uputiti udarac Ivetić? Hoće! Ovo je bilo opasno, išlo je u samu vratnicu, odmah u prvi kut, međutim sjajno Tepšić tamo paradom skida i to će biti prvi korner na ovoj utakmici za igrače Jadrana. Za sada 0-0 u ovoj utakmici, pa skoro da smo i došli do ove 15. minute. Za sada ništa ozbiljno, bili su tamo 2 udarca koja su oba završila u rukavicama Matka Tepšića, ali ovo može biti opasno, ali evo i treći sjajna obrana Tepšića. Ivan Altarvan će ubaciti, međutim ipak je iznenadio, dodaje se za Lepinjicu. Lepinjica, odličan udarac, Tepšić brani još jednom. Fantastičan udarac Lepinjice, nije ovo bilo lako obraniti, ali teško je zabiti Matku Tepšiću. Brzo su izveli ovdje preko Altarvana, odmah je dodao spomenuti igrač za Lepinjicu. Nisu se niti uspjeli postaviti u fazu obrane igrači Banjola, ali Jadran to nije uspio na najbolji način iskoristiti. Teško je to naravno preko Tepšića. Ukoliko u ovoj posljednjoj utakmici koja ih očekuje ovog vikenda pobjede na svom travnjaku. Šverko ide ubacivanje na drugu stranu i tamo je ipak pogodak, ali autogol Marina Filipovića. Oštra lopta Šverka koja je išla za Kamgu i Marin Filipović nehotice ubacuje loptu u svoju mrežu. Može li Lepinjica uposliti ovdje Kamgu ili će se odlučiti sam? Ipak ide za Kamgu i radi tamo Salihović prekršaj, ali pušta se prednost. Lijepo se oslobađa tamo igrač Jadrana i ovo je prekrasan pogodak, a tko drugi nego sjajnu igru okrunio je
Filip Šverko, fantastičan pogodak i to je 2:0 za Jadran iz Poreča. 15. minuta, Matej Letić 2:0. Ezi ne može do te lopte, ali vraća mu, barim je to bila ideja Hajro Ahovića, nije uspjela jer su i Ivetići, ovo može biti opasno, sada vidimo može li Lukezi doći do lopte, Lukezi je nekako stigao do lopte, puca Lukezi, ali prolazi ovdje pored vratnice. Jedno dodavanje za Gerlića, udarac Gerlića i ovo prolazi pored vratnice. Ovo je bilo jako blizu, uz onaj pokušaj Lukezija, a sada i novog igrača na travnjaku Damjana Gerlića, međutim ostaje 2:0. Odmah se publika ovdje digla na noge, veliki pljesak zaradio je Gerlić. A kod lopte za Banjole su Hajro Ahović i Hodža, da vidimo što će se odlučiti, ipak preko Hodže. Hodža, fantastičan udarac Hodže, ali još bolja obrana Malinarića. Govorio sam u uvodu ove utakmice da je Malinarić velika nada, velika doista perspektiva na vratima Jadrana iz Poreča, to i pokazuje. Upne se ponovno ovdje preko Lepinjice. Može Lepinjica možda s distanci uputiti udarac? Može, ali tamo fantastično brani Tepšić. Hajro Ahović je pokušao dodati za Milutinovića. Očistit će to obrana Jadrana. Evo ga Gerović kod prilike. Može li Gerović za Salihovića? Salihović puca, Salihović i ovo prolazi u gol out. Od nekog se odbila, što znači novi korner na ovoj utakmici. Imali su sada priliku igrači Banjola eventualno smanjiti na 2:1. Ciljao je tamo Salihović, desni kut gola, ali obrana Jadrana na vrijeme izašla u blok i to je novi korner. Traži se Gerlić, Gerlić nije dobro dodavanje, ali u ponovljenoj prilici ipak pronalazi Hajro Ahovića, on gura za Anta Naskovića. Može li možda domaća momčad sada i pogoditi? Ide se na udarac i na drugoj stativi, tamo ipak kasni za pola koraka Ivan Ošić. Tražio ga je Anta Nasković prema Filipoviću i start Filipovića. No, glavni sudac utakmice Boris Vitasović označuje kraj ovog dvoboja. Cijenjeni gledatelji, završilo je finale Kupa Istre 2024. godine. Jadran iz Poreča treći put u nizu osvojio je titulu prvaka preko autogola Filipovića u 34. minuti, a potom i prekrasnog pogotka Filipa Šverka u 50. Hvala vam što ste bili s nama. Lijep pozdrav sa Pulskog stadiona Aldo Drozina. S nama je kapetan Banjola, Emrahe. Kako vi gledate ovu utakmicu? Pa mogu samo reći da je izuzetno čast igrati tu na Drozini na Istrinom stadionu pred ovakvom publikom. Što se tiče naše publike i njihove, stvarno lijep ambijent za sve, lijepo vrijeme, dobar protivnik, dobar teren. Sve izvrsno, stvarno nema zamjerke nikakve za bilo šta. Dobro suđenje, maksimalno fair i korektno, dobra utakmica. Krenuli ste vrlo oštro u tu utakmicu, onda vas je presjekao taj, nažalost, autogol. Kako ste se onda postavili u fazi napada? Otvorili smo utakmicu sa dosta respekta prema ekipi Jadrana. Presjekao nas je taj autogol, malo nam je trebalo vremena malo da se dignemo, ali u slačionici smo imali neki dogovor i ušli smo malo jače kao to drugo polovrijeme, gdje ekipa Jadrana nije nam napravila neke posebne šanse, mi smo imali neke svoje koje nismo iskoristili, dobili smo taj neki Eurogol za 2:0, da smo dali bar neki gol, bilo bi utješno za 2:1, ali ovako ovom prilikom stvarno bi čestitao ekipi Jadrana na zasluženoj pobjedi i na fair korektnoj utakmici. Odlično, hvala puno. S nama je kapetan Jadrana Oliver Sumić. Oliver, je jedna fantastična utakmica danas pred punom tribinom, zapadnom tribinom stadiona Aldo Drozina. Kakva je vaš dojam utakmice, kakav je komentar? Pa mislim da je bio baš užitak igrati to na kraju, evo, nakon tog nekog lošeg ružnog dana, zapravo kišnog, evo, na kraju sunce izašlo, tako da mogu stvarno reći da je bio gušt igrati na najljepšem stadionu u Istri i bilo je puno ljudi, tako da evo, mislim da je
nije nam prvi put, niti drugi, ali evo, stvarno uvijek je užitak doći ovdje igrati i osvojiti između ostalog. Poveli ste onim jednim ranim autogolom, onda nekako kao da ste se opustili i ušli puno bolje u to drugo poluvrijeme. Pa da, uvijek su te utakmice, naravno Banjole su protivnik iz niže lige, ali znali smo da ih moramo ozbiljno shvatiti. Oni su čekali svoje prilike, mi smo evo na kraju uspjeli nekako sretno i spretno zabiti taj gol i onda je nekako sve bilo lakše nakon tog prvog. U cilju nam je svako bilo što prije da zabijemo gol, baš kako bi onda mogli se i posvetiti našoj igri i onda je nekako sve lakše. Odlično, čestitam i sretno dalje u prvenstvu. Hvala puno, pozdrav.